Dvije momčadi koje su u posljednjih 4 kola u pozitivnom nizu odigrale su dobru utakmicu u ovom 11. kolu druge Hrvatske nogometne lige. Hrvatski dragovoljac i Novigrad pod vodstvom mladih stručnjaka izgledaju kompaktno i vidi se njihov rukopis. Prije početka susreta svi nazočni odali su počast jednom od najvećih hrvatskih nogometnih sudaca Valteru Šumiću koji nas je napustio, a sudačka četvorka upozorila je na nasilje koje ne smijemo tolerirati. Već na samom početku igra je bila vrlo aktivna s jedne i s druge strane. Prvo su dalekometnim udarcem zaprijetili domaći, a onda i solidna akcija Novigrada koja je lako mogla završiti i u golu. Gol se desio već u 13. minuti. Na jednu spuštenu loptu Majstorović se odlično oslobađa dvojice obrambenih igrača i majstorski pogađa iza golmana Novigrada. Pa gledajte, Majstorović u mom prvom mandatu prije 4 godine kad sam ja tu bio, on je bio dijete 16 godina, mi smo ga priključili. Ja ne znam zašto i di se on izgubio, on je pokazivao elemente jednog talentiranog igrača za puno veću razinu nego što je sad druga liga je. Ja kad sam se vratio, stavio sam ga u momčad i očekivao sam da on to meni, ne meni nego da vrati, da vrati klubu i ekipi, sa današnjom utakmicom vratio je. Ono što smo naglasili na početku je da hrvatski dragovoljac sada izgleda drugačije. Promijenili su dosta toga u igri, opasni su po gol protivnika, ali i čvrsti u obrani. Ključ svega je želja i htjenje koje pokazuju, ali i raznovrsnost momčadi. Tako je u 55. minuti mladi Bruno Sunagić prekrasnim udarcem uzdrmao gredu, a kada smo mislili da je sve gotovo, borbeni Majstorović ponovno pogađa za 2-0. Mislim da je na kraju, kad podvučemo dragovoljac zasluženo dobio, zabili su 2 gola. Mi smo pokušavali i stvorili smo neke situacije, došli smo se ovdje nadigravati, mislim da smo to i pokazali, da je publika mogla vidjeti da nismo slučajno tu gdje jesmo. Naši ciljevi jesu da se probamo stabilizirati u ovoj drugoj ligi i ovakve utakmice su sastavni dio našeg sazrijevanja. Ja sam na početku sezone rekao da će nama trebati određeni period sazrijevanja i adaptacije na drugu ligu, što smatram da smo čak prošli, ali bit će tu naravno još oscilacija. Dakle, zadnje 4 utakmice prije ove smo jako dobro reagirali i to se odrazilo na tablici sa bodovima. Danas, nažalost, nismo uspjeli bodove osvojiti. Sve čestitke dragovoljcu, mi se moramo okrenuti već sljedećoj utakmici i učiti na ovakvim utakmicama, odnosno na greškama koje smo danas radili. Osim što je težak teren, imali smo i s druge strane jako dobrog protivnika Novigrad koji je, ja mogu reći da me jako, nije me ugodno iznenadio s obzirom da poznam lijepo većinu igraju. Tih igrača lijepo igraju, posjed lopte možda imaju najbolje u ligi je. I mislim da ova pobjeda ima osim tu težinu što smo igrali protiv odlične momčadi i još jednu težinu, gledajte, dobiti 2 utakmice za redom u drugoj ligi, ovo je jaka liga je, ovo je drugi rang natjecanja jedne države, nije lako, a kamoli 4 utakmice, tako da sama činjenica da smo ušli u jednu seriju pobjeda i vratili smo se, hvala Bogu, u život, evo sad ispred nas malo nas lagodnije očekuje, iako svaka utakmica nosi svoje, mi se okrećemo već prema Šibeniku, večeras ćemo proslaviti to, a već od sutra je priprema za Šibenik je. Sljedeće kolo? Sljedeće kolo dolazi Imotski. Pa, nekako već ko papiga ponavljam da smatram da je ova liga nevjerovatno ujednačena. Da tu apsolutno nije bitno ko je koji na tablici, jer svako svakog može pobijediti.